Ja samo jedan dodatak, dali ste jedno zanimljivo pitanje oko Ustavnog suda. Hrvatski građani moraju biti svjesni. Vlada definira gotovo sve. Od samog izbora ima utjecaje na sam izbor sudaca kroz Državno sudbeno vijeće. Dvotrećinska većina u Hrvatskom saboru, tu su vladajući i oporba, definiraju sastav Ustavnog suda. To se vidjelo sada najbolje na ovom primjeru našeg referenduma, gdje je on srušen političkom odlukom. Dakle, i škare i sukno su u rukama vladajućih. I ako vi želite definirati okvir za obitelj, ako želite ovo što kolegica Sandra govori, definirati okvir u kojem se neće događati niti emocionalno, niti psihičko, niti fizičko zlostavljanje bilo koga, posebno ne djece u obiteljima, tada to možete napraviti. A ne prati ruke kao što čini Vlada Republike Hrvatske i vladajuća većina. Dakle, vlada je ta, politika je ta koja kreira okvir. I ja se ne slažem s onima. Imamo mi našu kolegicu Orešković koja kaže u Državnom sudbenom vijeću ne trebaju sjediti političari i time će se riješiti svi problemi hrvatskog pravosuđa. To nije neovisnost pravosuđa. Neovisnost je da nitko ne može utjecati na odluke koje se donose, znači, a odluke se moraju donositi na temelju zakona. Ali vlada je ta, vladajuća većina koju su izabrali hrvatski građani je ona koja definira okvir u kojem se donose odluke sudova, u kojem se donose odluke Ustavnog suda, jer i Ustav je produkt, dakle, dvotrećinske većine, onoga što je hrvatski narod izabrao. Ja nisam za to da sudačka kasta bude ta koja bira sama sebe, na koju ne postoji nikakav politički utjecaj. Politički utjecaj treba postojati. Ali ne u smislu da ja zovem suce protiv mog kolege Petrova, ne smijete donijeti odluku ovakvu i onakvu. Ne, nego sam ja taj koji kreira kakav će biti zakonodavni okvir i onda su sudovi ti koji na temelju tog zakonodavnog okvira postupaju. To bi trebalo biti demokracija. Znači, imamo tri grane vlasti. To ne znači da su te tri grane vlasti jesu odvojene, ali sve proizlaze iz naroda. Narod je taj koji je nad svim razinama vlasti. Ne može, ne znam, Ustavni sud biti iznad zakona. Ne može hrvatsko pravosuđe biti iznad onoga što želi hrvatski narod. To nije demokracija u koju ja vjerujem. Možda kratko samo reći, ministarstvo pravosuđa poslalo je preporuku na Pantovčak da se ne pomiluju naredodavci od baških ubojstava. Mislim da će Milanović, da Milanović više znači preporuka ministarstva na temelju čega će ono učiniti? Milanovića bi trebalo vezati jedno, a to je njegovo predizborno obećanje. Hoće li ga izigrati ili ga neće izigrati? To je jedino pitanje za Zorana Milanovića. Naš stav o udbaškim likvidatorima je jasan. Dakle, niti tu ima pokajanja, to je sasvim jasno, niti je odslužena većina kazne, dakle manji dio kazne je odslužen, nema nikakvog razloga za pomilovanje. Ako će se ići njih pomilovati zbog nekakvih zasluga u stvaranju Hrvatske države, onda mi imamo velik broj hrvatskih branitelja koji bi puno prije njih trebalo pomilovati. Može se skrivati iza pisma generala? Tko, Milanović? Pa ja to ne znam, ja tih informacija ne, on tvrdi da on ne stoji iza toga, ali... Ne pitam stoji li on iza toga, nego može li se sad, može li to iskoristiti kao alibi za promjenu svojeg stava? Ali zašto, što mu to treba? Dakle, ja ne znam što mu to treba, on ima svoje obećanje koje je dao i na njemu je da ga ispuni, tako da ne znam. To bi mogla biti teorija jedino ako je on inicijator svega, pa je onda natjerao generale da to napišu i onda će se on sad skriti za toga, ali ne vidim koji je smisao toga, osim ako nije ucijenjen nečim, ali ja to ne mogu znati.